Šedad ibn Evs radijallahu an navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolji istigfar je: Allahu, ti si moj gospodar i samo si ti Bog. Stvorio si me i ja sam ti rob. Ugovor ispunjavam i održavam obećanje koliko mogu. Zaštiti me od zla mojih dijela. Priznajem tvoje blagodati prema meni i priznajem svoje grijehe, pa mi ih oprosti, jer samo ti opraštaš grijehe. Ko prouči ovaj istigfar danju, čvrsto u njega vjerujući, i toga dana umre, prije nego omrkne, ući će u džennet. Ako ga prouči noću, u njega čvrsto vjerujući, i umre prije zore, ući će u džennet. Hadis bilježi imam Buhari.